Smo išli privatizirati brodogradnju, prvo pod lažnim argumentom da je to od nas zahtijevala Europska komisija. Nije. Europska komisija je prije svega zahtijevala ukidanje vertikalnih subvencija, ali nije zahtijevala eksplicitno privatizaciju. I šta se onda desilo? Onda se Končaru prodao Brodotrogir, gdje on zapravo tu došao u posjet prije svega, a u tom dijelu je bilo svega još popratnog, znači da ulazi u hotelsko poduzeće, kako se zove Medena. On je zapravo imao cilj tamo doći do marine, a ne održati brodogradnju. I zapravo tu cijelo vrijeme podtekst toga je da država ne može upravljati brodogradnjom, da je država loš gospodar, da jednostavno to je nužno privatizirati. S druge strane imate primjer samo susjedne zemlje, Italije, gdje je najveći europski koncern u brodogradnji, Fincantieri, znači koji je prošle dve godine kupio, ne znam, 5 ili 6 brodogradilišta, nešto u Europi, nešto u Americi, je 75% vlasništva talijanske države, odnosno ministarstva financija. A Borislav Škegro je nas svih uvjeravao, mora se sve privatizirati, država nema tu šta raditi. Znači, to je sad samo stvar, znači, politike i toga da li ćemo mi biti zaista, ono, svjesni toga u kojim segmentima i kojim sektorima je nužno da država bude nekakav suport ili da u krajnjoj liniji ima i vlasništvo i zašto je to važno za ukupan privredni razvoj. Ali očigledno mi toga nismo svjesni, nasili smo na te mantre koje se perpetuiraju nažalost i od medija u dobroj mjeri, znači treba privatizirati, to je sve neefikasno, to treba sve, a privatnici su kao uspješni, pa vidimo šta su privatnici napravili. Znači, on jednostavno, Končar nije uopće imao ni interesu, a nije imao ni kapacitet da održi brodogradnju, Debeljaku u Splitu isto. Znači, praktički devastacija i samo se gledaju sad nekretnine. U Puli se isto cilja na to da se atraktivan prostor zapravo prenamijeni u nekakve turističke namjene. A zapravo smo ono, dobili jednu veliku rupu jer je brodogradnja do 2010. negdje preko 10 milijardi kuna godišnje prihoda od izvoza čistog. Znači, mi smo s gubitkom gašenjem brodogradnje dobili najveći pad indeksa ekonomske kompleksnosti od svih usporedivih zemalja. Znači, to samo pokazuje koliko smo mi devastirali ono osnovu, nekakvu industrijsku bazu i mislimo da možemo na monokulturi turizma graditi nekakav prosperitet, ali to jednostavno nije tako.